Gospodine načelniče, hvala vam što ste izdvojili vrijeme u svom ovom užurbanom rasporedu pred kraj godine i pridružili nam se ovdje u redakciji portala SB Plus da malo rekapituliramo sve što se događalo u ovoj godini, ali i ono što vas očekuje u sljedećoj. Pa evo, čime ste najviše zadovoljni? Prvenstveno hvala vama na pozivu i uvijek mi se drago evo odazvati. Čime sam najviše zadovoljen? Pa mislim da prvenstveno evo i općinska uprava, moj tim, a isto tako i mještani općine Sibinj uistinu mogu biti zadovoljni jer 2019. godina je uistinu bila godina realizacije projekata. Radilo se, ja kažem, od Brčina do Slobodnice, nije bilo naselja u kojem je nešto nije bilo napravljeno i odrađeno, tako da stvarno jedna užurbana godina. I evo, ponosan sam na sve projekte koje smo uspjeli realizirati, neki su nam još uvijek u tijeku, možda evo, kada pitate koji je neki najvažniji po meni izgradnja dječjeg vrtića, znači to smo dobili od Europe 100% financiranje, znači izgradnja i opremanje. On je svaki dan gotov, pripremaju se papiri za uporabnu dozvolu, a nakon toga ide i opremanje. Tako da to je po meni najvažniji projekt koji je evo naša sredina konačno dobila. Ja kažem, sredina, jedna velika sredina koja nema dječje vrtić, mislim da evo ovih godina, desetak godina nitko nije mario za to, ali evo kažem, to je najveći projekt za koji sam evo iznimno ponosan. Je li možda nešto ostalo nedovršeno? Jeste li nečim nezadovoljni, nešto što biste voljeli popraviti? Pa nezadovoljni, ne malo, ostane mi malo jedan jal, ja kažem, kada radimo sa projektima koji nisu u našoj nadležnosti, a tu prvenstveno mislim na jedan veliki projekt, to vodi vodovod, projekt Brod 2 u kojem je općina Sibinj, gdje imamo veliki interes naši sumještani, gdje bi trebali dobiti 46 km kanalizacijske mreže, 11 km vodovoda, no međutim veliki evropski projekti tako nažalost funkcioniraju, traju par godina i onda idu na odobrenje. Ovo je veliki projekt koji je preko 450 milijuna kuna ukupno sa gradom Slavonskom Brodom i okolnim općinama i on mora ići još na revizije u Europsku komisiju i dok oni to sada se pregledaju, daju svoje zeleno svjetlo, onda idu javne nabave za izvođenje radova i ove vidljivosti i tako te neke stvari, kažem, ali to mi je žao što stalno radimo na tome, a ne možemo utjecati da se to nešto ubrza, ali evo ja se iskreno nadam da će i to doći na svoj dnevni red, tako da sam uvjeren da će općina Sibinj se zajedno s svojim okolim naseljima i općinama dobiti svoju kanalizaciju. Evo i realizacija proračuna zapravo jedan je od pokazatelja koliko je uspješna uprava. Proračun za 2019. godinu iznosio je 26 milijuna kuna, pa evo recite nešto o njegovo, koliko je izvršen i sami ste kazali kako po tom pitanju dosta dobro stojite. Pa je, mi smo negdje ga izvršili 90 i nešto malo posto, mislim da je to vrlo dobro, još nije kraj godine, država nam nekakva sredstva za dječje vrtić mora isplatiti, tako da ćemo tek u biti u drugom mjesecu znati kolika nam je prava izvršenost proračuna, no međutim kad govorimo o proračunu 22-23 milijuna kuna, vrlo dobar proračun, puno projekata, tako da možemo biti zadovoljni sa tom realizacijom i nažalost ima i lokalnih jedinica koji napumpaju proračun, to su umjetna pumpanja, ali ja kažem uvijek trebate biti realni u tom planiranju, a isto tako i izvršenju. Svi mi možemo reći da ćemo ne znam, nekako ove projekte dobiti, a unaprijed znamo da nećemo, onda to onako izgleda izvana veliko i ono, ljudi se kao 50 milijuna, ali to nije realna slika, tako da mi u općini Sibinj smo uvijek onako staloženi, kažem, uvijek ono što planiramo uistinu izvršimo, tako da proračun od 23 milijuna kad završi, mislim da će biti odličan. Evo, zadržimo se na trenutak i kod projekata. Koliko zapravo novaca općina Sibinj uspjeva povući iz europskih fondova i koliko uopće u tim projektima europski novci sudjeluju, znači? Pa je, mi smo ove godine negdje oko blizu 9 milijuna kuna povukli europskih sredstava.
Gledajte, to su vam, zato što kažem, uvijek morate biti realni. Znači, mi smo znali, u jednoj godini možete napraviti dječji vrtić, možete dobiti sredstva za, evo, šetnice, tamo smo kupovali nekakove traktore, bilo je tu program za žele gdje smo zaposlili 17 žena, znači imamo taj nekakav cenzus sredstava. I tako da kažem, uvijek smo se bazirali na nekakvim realnim projektima i mislim da je to za ovu godinu, mislim da je više nego odlično, kažem, malo su se i proračuni popravili općinski od svih općina nakon odluke vlade o preraspodjeli sredstava, tako da i na tom polju možemo biti zadovoljni da sa svojim sredstvima možemo više ulagati, a naravno i osloniti se na europske projekte, ali svi znamo da europski projekti ne mogu tako olako prolaziti, prolaze velike kontrole, tako da dok ne dobijete odluku o sufinanciranju ne možete biti sigurni da ste dobili projekt, no evo, općina Sibinj se može, kažem, biti zadovoljna u ovoj godini koliko je izvršenje njezinih proračunskih sredstava iz Europske unije. Uh-huh. Imate svoj tim s kojim surađujete, s kojim zajedno pišete projekte i provodite ih. Koliko ste zadovoljni uopće tom provedbom i planirate li šta mijenjati u sljedećoj godini? Pa ne planiramo ništa mijenjati. Mislim, kod mene u općini je mladi tim ljudi koji evo prate europske projekte u onoj mjeri koliko možemo, kada ne možemo onda angažiramo i konzultante. No, kažem, mi smo zadovoljni po pitanju programa. Prva smo općina koja je uvela program za mlade obitelji, gdje su evo masa općina nakon toga je nas zvala da je pošaljemo te programe. Oni su to isto tako u svojim općinama napravili. Evo sada smo isto prva općina koja je napravila od drugog prvog će krenuti natječaj za poduzetnike. Znači, nagradit ćemo sve one ljude koji su putem mjera Hrvatskog zavoda za zapošljavanje dobili, znači, subvenciju od države. Znači, oni su morali masu tih papira skupiti. Njih, svi koji su otvorili, znači, svoje obrte, njih ćemo još nagraditi sa 10.000 kuna, a isto tako sve poduzetnike sa područja općine koji zaposle osobe sa invaliditetom ćemo jednokratno, znači, nagraditi sa 10.000 kuna kao poticaj što su, evo, zaposlili osobe sa invaliditetom. Bez razvoja gospodarstva poznato je ne može ništa ići naprijed, ne može se ništa razvijati. Međutim, poznato je i to da u državnu zapravo blagajnu ide najveći dio novca od poreza. Vi kao općina ipak morate sudjelovati u tim projektima koje bi možda nekad trebala preuzeti i država. Pa je, da. Nažalost, država je previše centralizirana. Treba pod hitno napraviti decentralizaciju, dati pravu svrhu općinama, jer evo, sada nam je možda malo bolje nakon ove odluke vlade, uredbe, no da bi općina, evo, poput općine Sibinj imala puni smisao, jer to je jedna velika općina, jedna ozbiljna općina sa 12 naselja, trebala bi imati jači fiskalni kapacitet kako bi mogli sve ono što tišti naše sumještane. Mi pokušamo na sve moguće načine, znači, iznaći nekakva sredstva kada se negdje otvori nekakva potreba za nekim stvarima, ali kažem, dogod malo ozbiljnije ne budu proračuni tih općina, općina će moći, evo, u tolikom dijelu koliko može sudjelovati. Uh-huh. A imate li primjere, na primjer, da ste morali uskočiti u nekom takvom projektu ili programu, a da ste zbog toga morali svoje primarne nekakve dužnosti pa prema građanima? Za sada nisam, jer kažem, dosta sam onako, neću reći štedljiv, ali onako racionalan. I ja kažem, općenito u državi, ja sam uvijek uvjeren, mislim da novaca uvijek ima za sebe, samo ih treba pravilno raspodijeliti, tako da mi smo spremili nekakva manja iznenađenja, jer uvijek, kažem, doziramo to. Moramo se odgovorno ponašati, tako da uvijek nije bilo tih nekakvih velikih stvari, ne daj Bože da budu nekakve elementarne nepogode, država tu mora uskočiti, ali kažem, sve neke segmente smo za sada uvijek pristojno mogli uskočiti sa našim financijama. Uh-huh. I evo, koliki je proračun za sljedeću godinu i koje programe i projekte biste izdvojili kao najbitnije za sljedeću godinu? Pa evo, za sljedeću godinu će biti gotovo identičan. Mislim da će ono što bi izdvojio, to će biti
pravljenje novih projekata, jer 2021. godine izlazi novo programsko razdoblje. Naši sumišljani moraju znati da je ovo programsko razdoblje istrošeno, znači novaca više nema za nekakve velike projekte, tako da ova godina će nam dobro doći da završimo projekte koje smo započeli, imat ćemo na godinu i uređenje našeg jezera Petnje, tako bit će tu još projektića, ali bit će naglasak na pravljenje novih projekata, imamo plan novi vatrogasni dom, knjižnicu, bit će uređenja naselja, novih kolnika, uređenja domova, tako da ono što će biti potrebno našim sumištanima, oni nam redovno šalju svoje zamisli, mi to pretočimo u naš proračun, tako da nadam se da će evo i oni biti zadovoljni, tako da drago mi čak i da će ova nagodnu godina biti godina gdje ćemo moći onako s mirom pripremati kvalitetne projekte, jer znamo već što će se sve financirati iz ovog drugog programskog razdoblja, tako da možemo onako pravo spremno dočekati novo programsko razdoblje. Evo, prilika je ovo i da se obratite žiteljima svoje općine u ovo predblagdansko vrijeme. Pa je, evo, kako nam se bliži jedan od najvećih kršćanskih blagdana, svim svojim žiteljima, mještanima općine Sibinja, ali nakako i svim žiteljima Brodsko-posavske županije, evo, želio bi čestitati blagoslovljen čestit Božić, puno mira, osobnog zadovoljstva i svako dobro evo u 2020. godini, kako na privatnom, tako i na poslovnom planu. Zahvaljujemo na ovom razgovoru i u ime redakcije portala SB+, vama i vašim suradnicima sve najbolje. Hvala također i vama.